Prije svega, nas je ministrica vrlo iscrpno upoznala sa svim aktivnostima ministarstva. Ono što je nama važno, to je da se doista u najvećoj mjeri poštivaju mjere, da to poštivanje mjera jasno ocrtava suzbijanje zaraze afričke svinjske kuge. Druga bitna stvar koju bih želio istaknuti, to je da mjere ministarstva, a koje je predložila struka, nekako politika, i koje su suglašene sa komisijom, jer širenje afričke svinjske kuge, i to ono koje nije kontrolirano, može zazvati slične situacije i u okruženju u drugim državama članicama Europske unije, a vi znate da je često da mnoge mjere, mnogi koraci, mnogi projekti Vlade Republike Hrvatske dio su europske zajedničke poljoprivredne politike. Pa prema tome, takve mjere i takve postupke podržavaju županijski savezi, svinjogojaca, i apsolutno stoje iza ovih mjera vlade. Treća stvar koju želim istaknuti, kada govorim o afričkoj svinjskoj kugi, onda su brojne mjere Vlade Republike Hrvatske koje idu ka nadoknađivanju sredstava za izgubljenu dobit i eutanazirane svinje. Njih je oko 28.000 eutanazirano, ali ono što je važno, što se možda često puta nije u vidokrugu, a to je da je izdvojeno i termički obrađeno izvan ograničenog područja preko 78.000, što znači da je 75% svih svinja koji su bili na tom ograničenom području gdje se provode mjere izvučeno, i na taj način su njihovi vlasnici na svinjogojci uspjeli u potpunosti sačuvati taj dio svog fonda na način da su oni do kraja isplaćeni. Ali pored toga, za svinje koje su eutanazirane, osigurano je do sada i isplaćeno za njih 1200, oko 7 milijuna, preko 7 milijuna eura, osigurano je na razini proračuna 30 milijuna eura. Dakle, to je ono što želim posebno istaknuti. I uvjeren sam, da to naši sugrađani na istoku države, prije svega u Kosovskoj županiji, ali i Brodsko-posavskoj, a tako isto i u Osječko-baranjskoj, zadovoljni onime što radi Vlada Republike Hrvatske. U najvećem mjeru. Što je s ovima koji nisu zadovoljni, koji prijete odmah, sad, zaustavljanjem promjena? Razumijemo mi u vladi i u Hrvatskoj demokratskoj zajednici nezadovoljstvo jednog dijela naših poljoprivrednika. I kao što znate, sa njihovim legitimnim predstavnicima se stalno razgovara i stalno smo u kontaktu. Međutim, ovdje treba jasno reći da je dio tih prosvjednika izmanipuliran, da je politički instrumentaliziran, a često puta izjave koje su date su neprimjerene, da ne kažem vulgarne, prije svega prema ministrici, prema dužnosnicima, i mislim da to trebamo jasno reći. S jedne strane, da ćemo učiniti sve da svima onima koji poštuju mjere, koji razumiju odgovornost, da njihove OPG-ovi, njihove svinje mogu pročistiti enormnu štetu, a te se štete mjeru milijunima eura, ukoliko se ne budemo pridržavali mjera koja je ta struka i koje legitimni predstavnici svinjogojaca u dijelu gdje se provode druge mjere pridržavaju, može dodatno eskalirati sa proširenjem same zaraze, što bi onda moglo jasno imati ne sagledive posljedice. Zato me pozivamo na tom prostoru ograničenja ovom trenutku gdje se te mjere provode do kraja godine uspostaviti tržište svježeg mesa na području koje je sada pod mjerama ograničenja, i mislim da je to najbolja poruka. Zato i pozivam sve da se primire, da razumiju ono što radi Vlada Republike Hrvatske i resorno ministarstvo, da poštuju mjere koje su na snazi, a ministrica i resorno ministarstvo i vlada otvorena za razgovore, jasno, koji razgovori mogu rezultirati unapređenjem mjera koje će smanjiti širenje zaraze. I jasno, uz činjenicu da su osigurana sredstva kako bi se doista obeštetili svi oni kojima su svinje eutanazirane i koji nisu jasno kroz to vrijeme mogli dalje proizvoditi.